i evo nas do problema kojeg rješavamo i u zajednici, to jest u tijelu misije, a to je kako ljude na različitom stupnju zrelosti, kakvi smo svi mi. Rijetki su možda, znaš, ono, na istom nekom stupnju, ali uglavnom smo na različitom stupnju. Kako takve parove ili ljude, bilo gdje unutar tijela misije, ali evo sad u najmanjoj čeliji zajedništva, to je bračno zajedništvo, ljude sa različitim stupnjem zrelosti, različitim karakternim crtama, različitim obrazovanjem, različitim možda osnovnim interesima u životu, evo, različitim apetitima, koji su različite filmove gledali, što je utjecalo na njih, koji su različitu muziku slušali. Kako učinite da oni djeluju zajedno? Nije li to pravo pitanje? I ne bi vjerovali, ja imam rješenje. A ono nije i ne može biti u svakome pojedinačno, jer će trebati vječnostima nekima da bi se uskladili. Dakle, to je nemoguća misija. Koju misi? Dakle, ne mogu. Znači, možemo slobodno odustati. Ako vi mislite da ćemo se mi uskladiti u nama, možeš slobodno odustati sad. Znači, slobodno možeš odustati. Slobodno. Mi se nećemo uskladiti u nama, mi se možemo uskladiti jedino u njemu. I ako do sad niste čuli za Efežane 5.21, a mogli ste čuti jer ih često citiramo, sad ćete čuti. A to je, on radi prijelaz iz kršćanske upute na specifičnu bračnu uputu. I kaže, budite jedni drugima podložni u strahu Kristovu. Dakle, Krist je gospodar jednome i drugome, i on vlada nad svakime pojedinačno, koji u podložnosti Kristu vrši osnovne i specifične upute u odnosu prema partneru i njih dvoje zajedno pred Kristom u odnosu prema svima drugima. I dok mi, vi i oni to ne shvatimo, nikad ništa od nas. Jer se svak bori za vlast i za svoju neku poziciju, interes, svoje neko pravo, pravicu i, ne znam, sigurnost ili već to koju nikad ne... Dakle, ti ako tražiš sigurnost, dakle, prijatelju moj, ako do sad nisi skužio, i tražiš je u sebe, evo sam juče imao jedan... Čovječ, ja sam juče baš bio aktivan. Ja sam juče imao jedan telefonski razgovor s jednom osobom, baš oko bračnog zajedništva, na ovaj način. I činilo se da je shvatila osoba. Doduše, možda kasno, jer je tu lom ozbiljan, ali nikad nije kasno. Isusova je zadnja. I kao da je osoba polomljena, to bi bila najgora metoda prema shvaćanju, ali evo, kao da je polomljena shvatila da oslonac pravi, sigurnost, blagoslov, uzvraćanje ne možemo očekivati ili tražiti u čovjeku. Mi ga sve više uspostavljamo kod i sa čovjekom, ali pravo uzdanje, pravo utemeljenje, pravo uporište uvijek u Kristu. I dok oboje to ne shvate, možemo samo sanjati o zajedništvu i onda imamo samo obične parove koji žive koji svi drugi. A o nekom zajedničkom radu nema znači ni pomisle. To je nemoguće zato što nisu zajedno. I ne mogu biti zajedno u sebi, i onda kao svaki priča o Isusu, ali nema ničega među njima kvalitetnog, učinkovitog za kraljevstvo. Dok objave u stvari govore o tome kao o konačnom odredištu ne zemaljskog života, nego života u vječnosti za kojeg se pripremamo ovdje kroz uspostavljanje pravog zajedništva, je li tako? Jer on stavlja to zajedništvo kao cilj i očekuje od njih da će ovdje postati aktivni, a nastaviti biti aktivni u kraljevstvu i do vječnosti. Dakle, ne možemo sad reći kao ok, smo mi u paru, nema nikakvog zajedničkog djelovanja. Je li ovo razumijete? Jer to ne, ili se praviti kao da toga nema.
čega nema, kao da nema toga, da nema zajedničkog djelovanja.